Razlika između toga biti HR-ovac pred 2 godine i danas je velika. Pred 2 godine, evo ja ću to usporediti sa ribnjakom, je bilo dosta riba u tom jezeru, međutim danas to je jezero presušilo i jako malo ribe ima u njemu i onaj tko želi uhvatiti ribu ili dobrog zaposlenika se itekako mora potruditi da takvog i dobije. Situacija na tržištu rada sljedeće godine će biti takva da će vladati potpuna zaposlenost ljudi u Hrvatskoj koji nam stoje na raspolaganju kao poslodavcima. Ključan imperativ će biti zadržati postojeće ljude, jer svaki odlazak vrijednog i kvalitetnog radnika bit će jednostavno nemoguće nadomjestiti. Da vidite kako to rade uspješne tvrtke u Hrvatskoj, dođite na ovu konferenciju gdje ćemo vam pružiti odgovore kako to učiniti i što nam predstoji. Vidimo se na drugoj HR konferenciji 5.12. u Westinu u Zagrebu.